Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Nakon ovog fenomenalnog intra sad radimo uvod. O čemu se radi? Znači danas ćemo napraviti jedan uvod za emisiju koja će se odvijati tokom svjetskog prvenstva. To jest postojat će, ajmo reći, dvije emisije. Biće dnevna emisija te će biti tjedna emisija. Dnevna emisija će se zvat prognoza dana, a tjedna emisija će se zvat pregled tjedna. U pregledu tjedna uvijek ću obavještavati šta se događalo u prethodnome tjednu. Sad ću navesti primjer. Svjetsko prvenstvo počinje sutra, a sutra je četvrtak. U pregledu tjedna će biti dan i četvrtak, petak, subota, nedjelja. A pregled tjedna će izaći u ponedjeljak ujutro u 10 sati. I u tom pregledu tjedna ćemo reći trenutno stanje u skupinama, iznenađenja rezultatska ako su bila, rezultate ćemo reći, te ako se netko ozlijedio i te tako neke zanimljivosti koje su se događale u prethodnom tjednu. A što se tiče dnevne emisije prognoza dana, svaki dan ujutro u 8 sati će izaći prognoza dana. Ti videi će biti dosta kratki, znači neće biti ništa pretjerano dugo, bit će kratki, ali će biti slatki. Jesam ovo smislio, svaka mi čast. Ali bez brige, uz taj klip uvijek će svaki dan izlazi dva klipa ili live ili šta god već bilo. Uglavnom nikada nećete biti zakinuti radi dnevne emisije. Ta emisija će izlaziti znači svako jutro ujutro u 8 sati dok traje svjetsko prvenstvo, odnosno kad taj dan ima utakmice. U toj emisiji ćemo govoriti sljedeće. Prognozirat ćemo točan rezultat, znači svi zajedno, dole ćete vi pisati u komentarima, uglavnom svi ćemo zajedno prognozirati utakmice tog dana, to jest točne rezultate. Govorit ćemo međusobne omjere te dvije reprezentacije, da li su ikad igrale zajedno i kako su se to završilo. Uvijek ćemo reći posljednjih 5 utakmica koja je odigrala neka repka. Na primjer, Španjolska, rećemo njihovih zadnjih 5 utakmica kako su odigrali i u kakvoj su formi. Te za kraj ćemo reći nekog glavnog favorita po kladionicama. Gledanost dnevne emisije možda neće biti toliko dobra zato što će izlaziti ujutro u 8 sati, pa će video novi izaći u 10 sati, pa opet navečer u 19 sati, tako da će stvarno biti hrpu klipova. Ali vi bacite dole podršku po tim emisijama, pošto ipak svjetsko prvenstvo je svake 4 godine i red je, brate, da se napravi ovakav neki serijal za svjetsko prvenstvo. Možete očekivati gomilu klipova, live-ova, uglavnom svega vezano za svjetsko prvenstvo, ali naravno i drugog kontenta kojeg radim na kanalu, odnosno to je zapravo moj kontent. Uglavnom, subscribeite se na kanal ako želite biti dio ovog kanala i ako želite sa mnom gledati emisije i zajedno uživati u svjetskom prvenstvu. Te naravno, lajkujte video, podržite ovu emisiju, stvarno je bitno da ova emisija ima podrške i da bude što gledanija i da bude što više pregleda. Ali naravno, to sve radi gledanosti, brate, da budemo što gledaniji. Najgledanija emisija na svijetu. Te naravno zapratite me na Instagramu zato što će na Instagramu izlaziti dnevne ankete. Na primjer, objavit ću Rusija, Saudijska Arabija, to je prva utakmica i imat ćete anketu gdje ćete vi odabrati šta mislite ko će pobijediti i to će se također nalaziti u dnevnoj emisiji. Uglavnom cilj ovih emisija je da se zabavljamo zajedno i da pokušamo pogoditi što je više rezultata moguće. Naravno vi ćete dole pogađati po komentarima, a ja ću ovako reći. Uglavnom ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ovo je samo neki mali uvod, želio sam vam reći šta će sve sadržavati te emisije i šta možete očekivati na kanalu u sljedećih mjesec dana što se tiče svjetskog prvenstva. Naravno kad se bude približio kraj svjetskog prvenstva, tamo finale, polufinale, radit ćemo i neke detaljnije analize što se tiče utakmice. I nadam se da ćete bacati hrpu podrške, pošto stvarno veoma je bitno da bude hrpu podrške. Ovaj video podijelite sa što više prijatelja, da što više prijatelja vidi ove emisije, jer ja mislim da ćete svi vi zajedno kao i ja uživati u ovo. Tako da ljudi, mi se vidimo u sljedećem klipu, sutra obavezno budite tu u 8 sati gdje prognoziramo prvu utakmicu svjetskog prvenstva, a do tada, bye. I naravno na večer u 19 sati izlazi novi video, tako da budite i tad na kanalu. Ćao! Pozdrav u ovom klipu dobivaju ovi ljudi na ekranu. Ako ti želiš pozdrav, samo me zaprati na Instagramu.